produživanje trajanja mjere u svojoj ukupnosti predstavlja napad na, odnosno kršenje stečenih prava korisnika mjere i njihovih legitimnih očekivanja, ali i narušavanje same biti prava roditelja odgojitelja. Naime, korisnici su mjeru stjecali, odnosno stekli pod određenim uvjetima, te su imali opravdano očekivanje da će po tim uvjetima koji su određeni tu mjeru u punom opsegu i ostvariti do kraja. U skladu s tim su naravno svi oni uredili svoje živote, donijeli važne, bitne životne odluke, te se zapravo ovakvom sramotnom odlukom udara upravo na ta legitimna očekivanja i na stečena prava koja su korisnici mjere stekli, odnosno prihvatili u trenutku kada su ulazili u mjeru. Nadalje, tim drastičnim smanjivanjem novčane naknade narušava se i sama bit mjere roditelj odgojitelj, a što je zapravo odlučan element koji ustavna sudska praksa koristi prilikom odlučivanja o tome je li dopustivo ili nedopustivo smanjivanje novčane naknade koja proizlazi iz određenog socijalnog prava. Sama činjenica da je korisnicima mjere navodno omogućeno zapošljavanje ovom novom odlukom je sama po sebi paradoks, te po prirodi i logici stvari ona također predstavlja narušavanje biti mjere roditelj-odgojitelj. Također, ono što smo podneskom učinili je osvrt na takozvane kompenzacijske mjere koje je grad Zagreb donio, odnosno predložio nakon donošenja ove nove odluke, a koje kompenzacijske mjere su zapravo uvreda, što za zdrav razum, tako i za same korisnike mjere. Naime, čak i kada bi grad Zagreb mogao ovako protuustavno i protuzakonito ukidati mjeru roditelj-odgojitelj, on bi bio dužan donijeti adekvatne kompenzacijske mjere koje bi služile upravo tome, kompenzaciji. A što to znači? To znači dovođenje u situaciju, odnosno dovođenje u ravnotežu sadašnje i kasnije situacije korisnika mjere. Konkretno, to znači da korisnik mjere koji danas ima osiguranu skrb za dijete, te određenu novčanu naknadu, sutra po izlasku iz mjere ima najmanje isto to, a što mu je grad Zagreb zapravo dužan osigurati. Dakle, kompenzacijske mjere kao takve moraju biti prije svega postojeće u trenutku izlaska iz mjere, a što ovakve mjere koje grad Zagreb navodno donio nisu. Posebno se to vidi po primjeru mjesta u dječjim vrtićima koja su nepostojeća. Zatim moraju biti učinkovite, sigurne te u svakom slučaju prikladne i konkretizirane za svakog pojedinog korisnika, a ne uopćene, odnosno generalizirane kao što su ove koje je donio grad Zagreb. Dakle, takozvane kompenzacijske mjere grada Zagreba su, što se tiče učinka za svakog pojedinog korisnika, više nego upitne, te ne služe cilju kojem bi trebali služiti, a to je stvarna kompenzacija. Luka Mlinarić, odvjetnički vježbenik. Naravno, ovo sam član upravnog obitelji. Ono što bi ja htio naglasiti je potpuna nereaktivnost tijela državne vlasti u ovoj jako bitnoj demografskoj temi od kada je ona postala javno interesantna, odnosno od kada je ova sadašnja gradska vlast nastupila u izmjeni predmetne odluke roditelj-odgojitelj. Naime, Udruga U ime obitelji je već prije gotovo godinu dana podnijela zahtjeve, odnosno predstavke nadležnim ministarstvima, a to se prvotno odnosi na Ministarstvo pravosuđa i uprave i najbitnije Ministarstvo obitelji, koje na nikoji način nije smatralo shodnim poduzeti zakonom propisane mjere i upotrijebiti svoje ovlasti da zaustavi nezakonito postupanje jedne jedinice lokalne, odnosno regionalne samouprave, a što je zapravo zabrinjavajuće uzevši u obzir demografski slom koji smo svjedoci u Republici Hrvatskoj, koji se jako dobro pokazao kroz nedavno provedeni popis stanovništva. Druga bitna stvar koju bi htjeli senzibilizirati javnost je demistificiranje samog postupka ispred ovog suda, ispred kojeg stojimo, znači Visokog upravnog suda Republike Hrvatske,
koji svoj postupak ocjene zakonitosti ovog akta ima provoditi sukladno zakonu koji to uređuje, to je Zakon o upravnim sporovima. I u tom postupku je dužan činjenice koje iznesu sve sudjelujuće stranke, a to su u prvom redu podnositelji zahtjeva i obavijesti, što je između ostalog i u ovom slučaju Udruga Ime obitelji, te one koje iznese i lokalna samouprava koja je donijela osporavani akt, u ovom slučaju Grad Zagreb, te iste činjenice utvrđivati sukladno pravila postupka, odnosno sukladno dokazima koje stranke prilože u postupku. Za naglasiti da je u prvom postupku u kojem je ukinuta prethodna odluka Grada Zagreba, taj isti sud nije provodio dokaze na okolnosti iznesenih činjenica koje su isključivo blanketno iznesene od strane donositelja akta, te je svoju odluku zasnovao na podlozi pravnih mišljenja znanstvenika, određenih znanstvenika, iako ti znanstvenici prema dostupnoj arhivi, odnosno registru znanstvenih radova, nisu dovoljno stručno specijalizirani upravo za ovo područje o kojem Visoki upravni sud ima odlučiti.